Lijep pozdrav poštovani pratitelji Infovodica i dobrodošli u emisiju Županijski Bagatin. Moj današnji gost je specijalist javne uprave i bivši zamjenik gradonačelnika grada Šibenika, gospodin Paško Rakić. Gospodine Rakić, dobar dan i dobro mi došli u emisiju. Dobar dan, hvala na pozivu, pozdrav vama i pratiteljima Infovodica. Evo, gospodine Rakić, prošli su lokalni izbori i vi ste kao član HDZ-a i kao kandidat za zamjenika župana iz redova Hrvatske demokratske zajednice doživjeli jedan neuspjeh. Međutim, interesira me i ljudi stalno pitaju gdje ste sada kad niste zamjenik župana, što radite sada? Pa ja sam inače zaposlenik gradske uprave grada Šibenika još od lipnja 2006. godine. Stupanjem na dužnost zamjenika gradonačelnika zamrznuo sam svoj status službenika gradske uprave, a koji sam sada sukladno naravno zakonu i sporazumu između mene i grada Šibenika aktivirao po završetku mog mandata poslije lokalnih izbora, te sam danas službenik unutar gradske uprave grada Šibenika, a djelujem unutar upravnog odjela za društvene djelatnosti. Praktički radim iste stvari kao što sam radio kao zamjenik gradonačelnika za društvene djelatnosti, samo sada pod okriljem upravnog odjela za društvene djelatnosti. Kako ste proživjeli u sebi ovaj politički neuspjeh stranke? Pa naravno, kad ste aktivni u politici, morate biti spremni i na pobjede i na poraze. I jednostavno, to je sastavni dio života. Nisam imao tu sam sa sobom nikakvih problema. Nastavio sam dalje. To je život, to je politika, to je kao i u sportu. Idemo dalje. Hvala Bogu. Dobro. Svi znamo da unutarstranački izbori u Hrvatskoj demokratskoj zajednici traju od rujna do listopada, odnosno prosinca čak ove godine. Tko će biti novi županijski predsjednik stranke, a tko šibenske? Upravo u tijeku su procesi unutarstranačkih izbora unutar Hrvatske demokratske zajednice. Evo, točno od 15. rujna počet će izbori za temeljne ogranke na svim gradskim i općinskim razinama u Šibensko-kninskoj županiji, a 17. listopada ćemo modelom jedan član, jedan glas birati predsjednika gradskog odbora i predsjednike svih ostalih gradskih i općinskih odbora, kao i predsjednika županijskog odbora zajedno sa svim njihovim potpredsjednicima. Ko će biti predsjednik, naravno ne znam, to će odlučiti svi članovi Hrvatske demokratske zajednice na području Šibensko-kninske županije, a ja ću se naravno uključiti u izborni proces nakon dubljih i konkretnih razgovora i dogovora sa svim svojim suradnicima unutar gradskog odbora Hrvatske demokratske zajednice i nakon toga donijeti odluku u kojem smjeru će moja politička karijera ići. Hoćete li vi možda biti, odnosno imate li vi volje biti predsjednik šibenskog ogranka HDZ-a? Neću kriti da imam ambicije biti kandidat za predsjednika gradskog odbora, ali kažem, ne mogu još to konkretno potvrditi s obzirom da sami ti pravni procesi nisu još na snazi, nego će biti od sljedećeg tjedna, a do tada ću naravno nakon dogovora i razgovora procijeniti i naravno to obznaniti. Dobro. Očekujete li da će možda gospodin Nedjeljko Dujić ostati županijski predsjednik Hrvatske demokratske zajednice? Je li po vašem mišljenju sada trenutačno njegovo vrijeme završilo jer je ipak izgubio ove izbore? Pa još uvijek je nemoguće komentirati ko će biti budući predsjednik županijskog odbora jer jednostavno i ne znamo ko su kandidati. Ja iskreno sam pobornik nekakvih promjena unutar Hrvatske demokratske zajednice, ne samo kadrovskih nego i organizacijskih. Mi moramo ponuditi ne samo članstvu Hrvatske demokratske zajednice, nego kompletnom biračkom tijelu u široj javnosti neku novu priču, neke nove ideje, neke nove vizije, ali i neke nove kadrove. Jer na takav način možemo privući pozornosti šireg biračkog tijela, mijenjati percepciju i o politici, ali i o Hrvatskoj demokratskoj zajednici i jedino tako možemo se vratiti, možemo vratiti povjerenje biračkog tijela i samim time uspjeh na budućim izborima. Kad sad pogledate realno, gdje je HDZ doslovce pogriješio u ovoj kampanji? Teško je sada optužiti ili jednu osobu ili jedan događaj da je kriv za gubitak izbora na županijskoj razini. Ali jednostavno, očito je se stvorila nekakva kemija, nekakva emocija kod biračkog tijela koji su u gospodinu Marku Jeliću i njegovoj ekipi prepoznali nekakav boljitak. Da li su pogodili, vrijeme će pokazati. Da. Što bi po vašem mišljenju bio uredan koalicijski sporazum? I može li nekakva stranka, odnosno neka stranka, ako potpiše taj koalicijski sporazum, na jednom odustati od toga? A čujte, sami koalicijski sporazum podrazumijeva da su se dvije ili više političkih opcija dogovorile oko nekakvog plana kojim će u narednom mandatu obnašati dužnost za koju su dobili povjerenje od birača.
I naravno da u onom trenutku kad se potpiše taj sporazum, da to mora biti nekako takozvano sveto pismo i da ne bi smjelo biti nekih velikih odstupanja. Naravno da je politika takva da jednostavno možete svakodnevno očekivati da jedan od koalicijskih partnera počne zahtijevati nešto više ili nešto drugo što su se dogovorili, ali jednostavno onda je umijeće pregovaranja kod ostale većine članova te koalicije, da li mogu zadržati koaliciju ili jednostavno se moraju vratiti na početne pozicije, ići iz početka ili raspisati nove izbore i očekivati onda potporu birača. A što mislite, hoće li ova takozvana šarena koalicija, kako je nazivaju mnogi, doslovce dostići prosinac, odnosno hoće li opstati njihov proračun na kraju krajeva? Pa dobro, na kraju godine kad se izglasava proračun za naredno financijsko razdoblje je najčvršći, najkvalitetniji test čvrstoće i postojanja neke određene koalicije. S obzirom na aktualnu županijsku koaliciju koja je, mogu reći slobodno, malo nerealna, neprirodna, pitanje je kako će to sve skupa završiti, ali s obzirom da je vlast formirana praktički evo, skoro prije 3 mjeseca ili nekakvih 100 dana otprilike, mislim da je jedno nekakvo demokratsko nepisano pravilo da se pusti ljude koji su stupili na mandat, da se reorganiziraju, da ponude građanima svoju nekakvu viziju, a to će se sve vidjeti naravno prvenstveno kroz proračun za narednu godinu. Dobro. Kako komentirate prve poteze novog župana Marka Jelića sa kandidatom liste grupe birača i gospođe naravno Iris Ukić-Kotarac sa nezavisne liste Stipe Petrina? Pa s obzirom da je od stupanja na mandat aktualne županijskog vodstva nije prošlo toliko puno vremena, nekih velikih koraka mislim da nismo nešto ni vidjeli ni primijetili, bilo je ljetno razdoblje, tako da očekujem sada u ovom periodu koji je pred nama da naprave sve ono što su obećali stanovnicima Šibensko-kninske županije za što su dobili povjerenje. Mislite li da će oni uspjeti u svemu tome? Sve ono što su obećali, mislite da će oni ipak to izvršiti u sve 4 godine? A čujte, u današnje vremena je puno lakše obećati nego izvršiti i nažalost naši građani su često bili u prilici vidjeti da to nije baš tako jednostavno izvršiti sve ono obećano. Tako da jednostavno moramo čekati vrijeme, ispred nas će to pokazati i teško je sada biti nekakvi prorok šta će se tu dogoditi, ali svi nekako imamo u sebi neku određenu dozu skepse. Dobro. Kako komentirate povećanje komunalne naknade od 1.1.2022. godine upravo u gradu Šibeniku? Svako poskupljenje i povećanje nekih određenih komunalnih davanja je nezahvalno, naravno, i nije popularno među građanima, ali jednostavno svi smo svjedoci da je grad Šibenik napravio silan iskorak u razvoju infrastrukture i jednostavno je nemoguće to sve skupa održavati i dalje reinvestirati i graditi bez povećanja komunalnih doprinosa i komunalnih naknada. I dalje i sa ovim povećanjem grad Šibenik stvarno, ja mislim, ostaje u nekakvoj zlatnoj sredini na razini Republike Hrvatske po vrijednosti tog boda, to jest po ukupnoj vrijednosti i cijenama komunalnih naknada i komunalnih doprinosa. Zadnjih godina je grad Šibenik i što se tiče prvenstveno i vodoopskrbe i odvodnje ušao i u široko područje svoga zaleđa i okoline. Želimo i dalje naravno da svako priobalno mjesto prvenstveno ima odvodnju, da svako mjesto ima vodovodnu mrežu, ali naravno da ima i asfaltirane ceste i javnu rasvjetu, kao i želimo i dalje nastaviti opremati sve naše prometnice unutar samog grada, plus sve ove investicije ovog vatrogasnog doma od završavanja treće tvrđave Svetog Ivana, kao i budućih nekakvih planova, jednostavno nemoguće je financirati bez povećanja cijene komunalne naknade i komunalnog doprinosa. Dobro, također me interesira, dok ste bili zamjenik gradonačelnika grada Šibenika, koji su projekti bili u planu kroz naredne 4 godine? Da ste ostali, znači, zamjenik gradonačelnika, koji bi vam projekti bili u planu kroz ovo sljedeće razdoblje? S obzirom da sam našao dužnost zamjenika gradonačelnika za društvene djelatnosti, ja sam se osobno fokusirao na to područje. Nakon što smo izvršili niz kvalitetnih projekata u predškolskoj i osnovnoškolskom obrazovanju, i dalje bi se fokusirao naravno na
opremanje na obnovu, ali i izgradnju novih predškolskih objekata. Kao što sada privodimo kraju, nadam se da će do najkasnije proljeća sljedeće godine biti završen i otvoren, stavljen u upotrebu novi dječji vrtić Ljubica u Crnici. Isto tako imamo niz planova za obnovu i rekonstrukciju i nadogradnju niza objekata predškolskog uzrasta, jer hvala Bogu, evo, stvarno su i ove godine upisi u dječje vrtiće pokazali da nam doslovno i fali kapaciteta i na to se treba i dalje fokusirati. Isto tako trebamo govoriti i o daljem obnovu i ulaganju u osnovne škole na području grada Šibenika, kao i neke nove sadržaje tipa dječjih i sportskih igrališta na području grada Šibenika. Puno sam svoje pažnje, svog vremena posvetio i udrugama civilnog društva i tu smo odrađivali niz vrhunskih projekata, koncerata i niza događanja na području grada Šibenika, ne samo tijekom turističke sezone, nego tijekom cijele kalendarske godine. Isto tako smo imali niz projekata sa sportom i pojačanju financiranja djelovanja sportskih klubova na području grada Šibenika, kao i za ulaganje i dalje ulaganje u sportsku infrastrukturu. Isto tako treba malo više pažnje posvetiti i prigradskim naseljima, s obzirom da je, na primjer, i Brodarica, i Grebaštica, i Žaborić broje na tisuće stanovnika, stalnih stanovnika, ne samo sezonski. Naravno da ta područja isto također traže rekonstrukciju i nadogradnju i predškolskih objekata i osnovnoškolskih objekata i novih sadržaja, sportskih sadržaja. Znači, govorim samo u onom djelokrugu društvenih djelatnosti koje sam ja obnašao kao zamjenik gradonačelnika. Dobro, malo prije ste spomenuli sport, pa me interesira tko je po pravilima nadležan za nadzor nad zajednicu sportova? Zajednica sportova je samostalno tijelo i ona ima svoju skupštinu. U skupštini su po pravilima igre, to jest po pravilima Hrvatskog olimpijskog odbora. Vjerujem da su svi oni sportski klubovi koji zadovoljavaju nekakve standarde koje su propisale službe Hrvatskog olimpijskog odbora. Tako da, bez obzira što smo mi imali izuzetnu suradnju sa zajednicom sportova grada Šibenika, grad Šibenik nije nadležan nad zajednicom sportova, već ona ima svoja unutarnja tijela. A tko financira tajnika zajednice? Mislim da se tajnik zajednice financira iz funkcioniranja djelovanja same zajednice sportova. U ovom našem slučaju gradskom, grad Šibenik je velika sredstva osiguravao za funkcioniranje zajednice sportova grada Šibenika, pa samim time i za tajnika zajednice sportova grada Šibenika. U redu. Evo, idemo sad malo na nacionalnu politiku. Jedno pitanje ću vam postaviti koje je za mene vrlo bitno, odnosno za širu javnost. Vidjeli smo da je gospodin Škoro iz Domovinskog pokreta zajedno sa svojom sestrom Vesnom Vučemilović otišao u klub Hrvatskih suverenista. Kako to komentirate? Pa nema se tu šta nešto posebno komentirati. Gospodin Škoro je krenuo jednim svojim putem, ima jednu svoju priču koju je, mogu reći, pa evo, i bezuspješno pokušao prodati hrvatskim građanima, jer na niz izbora nije polučio nekakav veliki uspjeh. I sada kad jednostavno taj dio stranke, tog projekta, domovinskog projekta, nije uspio, traži nekakav drugi put. Mislim da se to većini građana, većini birača ne sviđa, jer mislim i dalje da velika većina birača cijeni principijelnost i dosljednost i da jednostavno, bez obzira koja je cijena, čovjek mora takav ostati. Moramo znati da jednostavno politika je specifično zvanje i da neko tu može opstati 2 mjeseca, neko može 2 godine, neko 20 godina i da jednostavno nismo svi za to i da ne bi trebalo gaziti sve neke principe koje bi svi mi morali imati. Evo, vidjeli smo da gospođa Tanja Radić-Lakoš nije izabrana za drugu potpredsjednicu Županijske skupštine. Ima li HDZ novog kandidata za potpredsjednika ili će sve prepustiti oporbenim, odnosno vladajućima? O daljim aktivnostima unutar Županijske skupštine i potencijalnom novom kandidatu će odlučiti Županijski odbor Hrvatske demokratske zajednice, jer je to u njihovoj ingerenciji, ali mislim i žao mi je što mediji nisu malo više popratili. To je, mogu reći, nezapamćeno da aktualna vlast nije omogućila oporbi, a to je bilo jedno uvijek nekako demokratsko nepisano pravilo, da se opoziciji omogući jedno potpredsjedničko mjesto i u gradskim vijećima, tako i u Županijskoj skupštini. Jako mi je žao zbog toga, jer gospođa Radić-Lakoš izuzetno vrijedna i sposobna osoba koja itekako ima šta za reći i siguran sam da će Županijska skupština biti na gubitku s obzirom da nisu izabrali osobu koja je kompetentna za šire teme, koja može itekako šta reći i predstavljati Županijsku skupštinu.
Dragi gledatelji, bio je to specijalist javne uprave i bivši zamjenik gradonačelnika grada Šibenika, gospodin Paško Rakić. Ja vas lijepo pozdravljam i pratite nam i dalje portal Info Vodice.